Pa mislim da je danas u današnjem svijetu vrlo važno djecu od početka učiti da se bave, odnosno da idu na neki sport zbog toga što stječu neke navike aktivnog života, uče o zdravoj prehrani, kroz različite turnire i kroz različita natjecanja putuju, upoznaju nove prijatelje. Ono što je u samim natjecanjima važno, uče kako je to pobjeđivati, ali i ono još važnije kako je to izgubiti i kako se zapravo nositi sa samim porazom. Pa sport u školi je važan zbog toga što znamo u kakvom današnjem svijetu živimo, gdje djeca su na mobitelima, kompjutorima, tabletima. Kad dođu doma iz škole, zapravo u školi sjede, doma sjede i mislim da je vrlo važno da sport u školi bude kako bi djeca bila aktivnija, stekla navike vježbanja, kako bi se usadilo dok su u ranim školskim danima taj neki aktivan način života gdje se oni kreću, trče, skaču, sve ono što bi zapravo djeca trebala raditi. Pa moja poruka školarcima bi bila da se što više bave sportom i da idu na sva natjecanja i sve organizacije u Hrvatskom školskom sportskom savezu i da zapravo probaju sve sportove, ali tako mogu probati i squash. Squashom se bavim 4 godine. Prvo sam išla na neke kampove i jako mi se svidio pa sam krenula trenirati. Išla sam na badminton i trčanje. Za svoju školu sam se natjecala u trčanju. Dobro se baviti sportom u školi jer je zabavno, stećemo nove prijatelje, krećemo se i učimo neke zdrave navike.